Blagdan je svih svetih, dan kada slavimo sve svece i kad se prisjećamo naših mrtvih. Upravo o mrtvima i umirućima svakodnevno u Riječkom hospiciju brinu moji današnji gosti. U studiju pozdravljam Zvonimira Valeđića, glavnog medicinskog tehničara hospicija. Dobar dan. Dobar dan. Te njegovu zamjenicu Svjetlanu Stanišić-Svinčić. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, smrt je zapravo jedna tema koju nipošto ne treba izbjegavati, o njoj se treba pričati. Vi ste na vašim radnim mjestima zapravo svakodnevno okruženi njome. Kako se na to naviknuti? Da li ste se uopće navikli? Pa čujte, jednostavno, kad krenete raditi taj posao, stvar je samo toga da li jeste za taj posao ili niste. Sad, smrt, ja osobno gledam kao jedan sastavni dio života, pa jednostavno može se naviknuti na to, naravno. Kako se nosite s time? Na koji način se olakšavate? Da li ste prošli kakvu edukaciju ili kako? Pa prije samog rada u hospiciju, ravnateljica nas je uputila. Šta znači rad u hospiciju? Kako se bolesnici primaju? Također, sada kao tim imamo mjesečno naše team buildinge gdje su to sastavna druženja, nekakvi izleti, večere, uglavnom zajedničko druženje gdje zajedno svi skupa odemo, podružimo se i bude nam ono, ako neko ima kakvu potrebu nešto pričati, onda pričamo, ako ne, onda se samo družimo. Ali u principu nije lako, nije vam sve jedno. Smrt je zapravo dio života i tako na nju treba gledati. Međutim, mnogi se boje smrti. Jeste li se vi tijekom vašeg rada u hospiciju malo oslobodili možda tog straha? Što biste rekli? Pa, jesmo. Počevši raditi u hospiciju, bili ste svjesni da je smrt sastavna, da ćemo se svakodnevno susretati. Tako da, ako je neko imao nekakav strah, vrlo brzo ga je prerazišao i jednostavno je shvatio da nije za taj posao i otišao dalje. Što točno hospicij radi? Kakve vi bolesnike točno primate na skrb? U hospiciju primamo znači pacijente koji su u terminalnoj fazi bolesti. Uglavnom su to onkološki pacijenti, znači sa malignim nekakvim oboljenjima gdje kurativna medicina, znači medicina koja liječi više nema što dalje. Dalje se pacijent upućuje na palijativnu medicinu, znači palijativna medicina se provodi u hospiciju. Znači to su uglavnom pacijenti koji više nemaju aktivnog onkološkog liječenja, nema nikakvih kemoterapija ili zračenja i onda na preporuku liječnika obiteljske medicine ili specijalista iz bolnice pacijent se smješta kod nas. A uglavnom je djelovanje znači najviše simptomatski. Znači svi njihove tegobe da se olakšaju, ali isto tako onaj duhovni aspekt što je najbitnije kod pacijenta, da se ispune sve želje koje se mogu ispuniti i sve oni sa vjerskog aspekta, ono što je moguće. Važno je naglasiti zapravo da se tijekom boravka umirućeg kod vas u hospiciju, njegova obitelj ga može cijelo vrijeme posjećivati, odnosno čak i biti tamo, je li tako? Tako je. Tako je, da. Posjete su od 0 do 24 sata i vrlo je bitno da obitelj, ako je što je moguće, više bude sa svojim voljenima, sa svojim bližnjima i čak mogu i prespavati kod nas. Znači, ako žele i imaju tu potrebu, mogu prespavati, ima pomoćni krevet, ležajevi koji im se osiguraju, oni budu uz pacijente. Gdje se nalazite točno, kakve uvjete imate za smještaj bolesnika? Nalazimo se u Ticijanovoj ulici na broju 15, to je bivša zgrada teologije nekada bila. Imamo 14 kreveta, znači 5 dvokrevetnih soba i 4 jednokrevetne. Uvjeti su, možemo reći da smo slobodni u jednom nadstandardu, imamo velik broj osoblja znači, koji skrbi o tim pacijentima, medicinsko osoblje, stručno, od 0 do 24 sata, tako da pacijenti se upućuju, kako smo rekli, preko obiteljske medicine ili specijaliste iz bolnice. Koliko se ljudi brine za bolesnike, imaju jednu dobru skrb kod vas, je li tako? Da. Puno imate njegovateljice, imate doktore, imate i liječnike. Znači, komplet naš tim čini 18 zaposlenih, 9 sestara tehničara i 6 njegovateljica, fizioterapeutica, spremačica i naravno ravnateljica naša. Pripremate obitelji umirućih za smrt, je li tako? I pomažete im i poslije? Da. Na neki način? Nakon što pacijent premine kod nas, svakog 12. U mjesecu se održavaju
mi se za pokojne koji su preminuli u hospiciju unutar mjeseca i mi se nakon godinu dana gdje se spomenem pokojni. Koliko su zapravo popunjeni? Rekli ste prije da imate koliko 14 kreveta. Kreveta. Kako je to popunjeno? Pa mi smo u globalu uvijek popunjeni, znači skoro svih 14 kreveta. Znači popunjenost je preko 90%. Što se tiče na nekakvoj godišnjoj razini, tako da popunjenost je poprilično velika, čak postoji lista čekanja, jer mi smo jedini hospicij u Republici Hrvatskoj. Što je potrebno zapravo napraviti da bi se neki bolesnik, evo koji je u terminalnoj fazi bolesti, smjestio kod vas? Pa potrebno je da netko od rodbine, od tog pacijenta, ako ima nekoga od rodbine, dođe na razgovor malo sa našom ravnateljicom i ponese svu dokumentaciju. I postoji liječnička potvrda od strane naše ustanove koja se ispuni od strane liječnika, kojom on potvrđuje da je pacijent završeno svako aktivno liječenje i da preporuča palijativnu skrb i smještaj u hospici. I sa tom potvrdom i dokumentacijom rodbina dolazi i razgovara sa našom ravnateljicom gdje se dalje dogovara prijem, kada će pacijent biti smješten i evo. Ali se uglavnom radi o pacijentima s ovog područja? Evo, prije ste spomenuli da je hospicij jedini u Hrvatskoj ili vam dolaze možda iz drugih dijelova Hrvatske? Pa uglavnom je to iz ove županije, iz susjedne županije. Mogu doći iz cijele Hrvatske, tako da imali nešto, jesmo iz razno raznih dijelova Hrvatske. To jeste manji broj, ali primamo pacijente iz drugih županija, tako da, ali kažem, veći dio gravitira iz ove županije i susjednih tu županija. Koliko je, imate, raspolažite li tom brojkom, koliko već postojite, ste rekli, hospicije? Pa, evo, nepunih 5 godina. Godina će biti sad u prvom mjesecu. Koliko je zapravo već bolesnika, neumirućih, prošlo kroz vašu ustanovu? Pa, evo, negdje nešto malo više od 1000 pacijenata. 1000 pacijenata? 1100 negdje, okvirno. To je neki prosjek, inače, na svjetskoj razini ili da li znate ili... Pa čujte sad, na svjetskoj razini taj podatak baš i nemamo, ali naše popunjenosti iz godine u godinu sve veća i veća. Sve veća i veća. Da. Ne umiru svi kod vas, jel tako? Neki izađu nakon što im malo bude bolje. Naravno. Imamo, samo prije toga moramo naglasiti da ti pacijenti normalno nisu u potpunosti niti izliječeni, ali došlo je do poboljšanja stanja ili do jednog stabilnog stanja. Gdje smo mi onda u kontaktu sa rodbinom, preporučili im otpust i oni su ih uzeli neki doma, neki u nekakav ovaj dom, ovisno gdje kakve su njihove mogućnosti, tako da ti pacijenti su, kažem, u jednom stabilnom stanju bili, gdje smo mi ovaj, malo poboljšali to zdravstveno stanje, ajmo to tako reći. Znači su uzbili njihove one tegobe, nekakve mučnine ili slično. I... Usluga je besplatna? Je, tako? U cijelosti. Da, u cijelosti, jer mi smo ugovorna ustanova sa HZZO-om, tako da, znači, financiramo se od strane HZZO-a i ostatak su donacije. Donacije, baš sam vas to htjela pitat. Često dobivate zapravo neke donacije? Od koga? Pa donacije su, znači, imamo razno razne naše donatore, što nekakve privatne firme, općine, gradovi i tako. Nedavno je bio i jedan veliki humanitarni koncert. Hoćete nam reći tako malo je o tome? Dobili ste nešto ili tako? Tako je. Bio je humanitarni koncert s kojim smo ovaj, obilježili Svjetski dan hospicija. Uh-huh. 12.10. je bio koncert u HNK Ivana Plemenitog Zajca, gdje je udruga Riječko srce organizirala koncert za hospici, Riječko srce za riječki hospici. Odaziv je bio velik, HNK je bio ovaj, popunjen skroz. Tako da uspješno su prikupljena sva sredstva i kupljen je dezinfikator koji nam je bio preko potreban za naš rad i za sigurnost naših pacijenata, osoblja, posjeta. Tako da, evo, baš smo nedavno imali službenu primopredaju 24. prošli utorak, gdje je Riječko srce predalo dezinfikator nama kao ustanovi, tako da i evo već je i korišten uspješno. Kroz svoj rad u hospiciju susrećete se sa mnogim tužnim pričama. Uskoro ih planirate ukoričiti, tako sam barem čula. Tako je. Kako će to izgledati? To će biti knjiga koja se povodom 5. godišnjice objavljuje. Knjiga će se zvati Razgovori sa umirućima, gdje su obavljeni razgovori sa nekima od rodbine, od svih naših korisnika, i razgovori su obavljeni sa djelatnicima, gdje su oni iznijeli nekakva, svi mi skupa smo iznijeli nekakva svoja iskustva i doživljaje i gledišta na smrti, kompletan naš rad.
Tako da evo se nadamo uspješnoj objavi te knjige, 26. siječnja će biti. Otkud ideja za tako nešto? Pa ideja od naše ravnateljice, ona je od uvijek to željela, tako da evo, mi se radujemo tome. To ste sve zapisali, znači zabilježili, sad samo treba ukoričiti, jel' tako? Pa da, evo još se to privodi kraju, bismo mogli reći, tako da. Eto, gospodine Valičić, gospođa Stanišić, puno vam hvala na ovom gostovanju, evo i puno sreće i dalje u radu vaše ustanove. Ne.